početka, znaš sad. Možemo? Ajmo. Šta, mi pitamo, ti govoriš, mi pitamo. Može. Dobro, kože, što mislite, ima li taj dvotrećinska većina, nema, još se razgovara s klubovima, vi glasate, danas ne glasate. Mi smo bili vrlo jasni od početka. Što se ovdje dogodilo? Dogodilo se to da su Plenkovićevi ministri nalupetali i neovlašteno naobećavali isprsivim u Briselu, a onda Plenković, da bi posušio takvo neovlašteno izletavanje, pokušao silovati Ustav i proceduru. Potpuno jasno svakome ko pročita članak 7 Ustava Republike Hrvatske da je ovo neustavno. Sabor ima ulogu na ono o čemu govore stavci 3, 4, 5 članka 7, iza kojeg sljedeći stava kaže ako nema suglasnosti predsjednika Republike da Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom, a onda slijede stavci 8 i 9, stavak 9 upravo govori o obuci zemalja saveznica u Hrvatskoj i tu se uopće ne spominje Sabor. Dakle, ova točka nije trebala doći u Sabor, i protuustavno je stavljena na dnevni red i protuustavno se danas o njoj glasuje. A mi smo prisegnuli na Ustav Republike Hrvatske, a ne na briselsku karijeru Andreja Plenkovića i vrlo jasno smo se od početka postavili prema svemu tome. Nismo išli na konzultacije, nismo sudjelovali u neustavnoj raspravi, niti ćemo danas glasati po toj način. Što mislite, hoće li biti taj dvotrećinska većina? Kao jučer smo imali, danas je već situacija se okrenula. Očito je na dijelu bila nekakva politička trgovina. Žao mi je što se neke kolege iz oporbe izletjele i pristale na ovakvu igru, konkretno govorimo o IDS-u. Zastupnici IDS-a kroz ovo vrijeme koliko djelujemo u oporbi su vrlo kvalitetno su radili svoj posao, očito je to bila odluka središnjice stranke da ih se prisili na tako nešto iz ne znam kakvih dogovora s Plenkovićem i HDZ-om. Ovo će biti jedan lakmus papir potencijalnih žetona i žetončića za neke druge stvari. Žao mi je za one koji će se zalijepiti za to, ali i ovo će dovesti, ako ništa, do raščišćavanja odnosa na političkoj sceni u Hrvatskoj. A dobro, zašto svaka takva situacija mora odmah možda govoriti o nekim žetonima? Zašto bi sa glasanje obuci ukrajinskih vojnika imalo veze sa žetonom i da su neki hitleni marina? Pa kako biste vi nazvali to da neke oporbene stranke do 5 do 12, a neki do sekundu do 12 nemaju jasno stajalište? Dakle, ja vam vrlo jasno od prvog dana kada je ovo došlo na dnevni red govorim, pogledajte članak 7 Ustava, pogledajte stavak 3, 4 i 5 na kojeg se odnosi stavak 6 da Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom ako nema suglasnosti, onda pogledajte stavak 9 koji govori o obuci stranih vojnika saveznica u Hrvatskoj gdje se uopće ne spominje Sabor. A nevjerojatno mi je da neko kroz sve te dane i tjedne nema nikakvo stajalište, nego to prolongira do samog kraja. Kakav zaključak možemo izvući, nego da se tu malo dijelom pokušava što bolje istrgovati, a dijelom gleda gdje će ostali, pa onda će se donijeti konačna odluka, da li će ta odluka biti političko samoubojstvo ili će to biti neka trgovina da se neki politički zombiji dobiju nešto, jer onako su gotovi na političkoj sceni. Ja to ne znam, ali ponovit ću još jednom, naše stajalište od prvog dana bilo vrlo jasno i ono i danas tako. Još jedno pitanje je vezano za zakon koji je povučen, a kojim su trebale se povećati dužnosnicima, je vam žao što neće plaćati vam rast 1000 kuna? Nije povučeno samo to. Rekao bih samo da govori o jednoj traljavosti i neozbiljnosti, to da u popodnevnim satima na telefonskoj žurnoj sjednici vlade prije stanke od mjesec dana se povlači 5 do 12 iz glasovanja nešto što je već gurnuto u glasovanju. Ko je odgovor? Ako su tu nastali neki propusti gledano cjelinu sustava, zašto to nije uočeno ranije? Dakle, to vidim kao glavni problem, to pokazuje neozbiljnost rada. A jeste računali na tih 1000 kuna više? U stvari 2000, 2000. Nemo to sada se ovdje, znate, u ovoj zemlji gdje ljudi u jednoj akciji, tobože sa četvrte razine odlučivanja INE, maznu milijardu kuna. Ja mislim da bacimo računicu da je toliko plaćeno za plaće svih saborskih zastupnika svih 30 godina Hrvatske države. Da se stalno ljudima ta kost baca o plaćama i privilegijama saborskih zastupnika koje sami biraju, koje nisu odlučivali svoje plaće. Nije mi o egzistenciji ni prije ulaska u Sabor ovisilo 1000 kuna gore dolje, pa nije ni danas. Ali jako zabrinjavajuće da u ovakvim kriznim vremenima imamo vladu koja u kasnim popodnevnim satima mora sazvati telefonsku sjednicu da povuče iz glasovanja nešto što ide sutra, zadnji dan prije jednomjesečne pauze.
Objavljena je stopa inflacije za studeni, koja je na rekordnim razinama od 13,5%. Što to po vašem mišljenju govori o vladinim mjerama i što biste vi predložili evo, za buduće mjesece? Treba biti pravedan pa reći da ta inflacija nije primarno posljedica djelovanja Vlade Republike Hrvatske. Mi smo tu jedan mali kamenčić u puno šire mozaiku. Skretali smo pozornost javnosti na činjenicu da unatoč onim silnim pričama o COVID-u, Ukrajini i tako dalje, primarni uzrok inflacije je jedan, a to je tiskanje novca. Ono što je radila Evropska centralna banka i o tome treba pitati gospodu od Marija Dragija pa nadalje zašto su to činili. Što se tiče utakmice sutra, očekivanja, što će na doček? Trenutno imam jako malu djecu pod virozama doma, tako da ne znam hoću li dobiti dopusnicu da idem na doček. Ostvaren je veličanstven uspjeh, smatram da ih treba dočekati, pozdraviti i zahvaliti na ovoj radosti koju su nam dali, bez obzira kako završila utakmica, iako osobno smatram da smo favoriti u tom meču. Samo jedno pitanje oko ograde na Markovom trgu. Vidjeli smo još kad je bio prosvjed da se ograda može pomaknuti bliže crkvi. Treba li inače biti tako da opet ostane prostor ako mora biti ograđen, ali da je već bio i za prosvjede i za prolaznike? Ta ograda je potpuno nepotrebna i sasvim je protivna duhu demokracije u Hrvatskoj. U Hrvatskoj su bila i teža vremena, i ratna vremena, i poratna vremena, pa su i građani i turisti koji dolaze u grad Zagreb mogli doći na povijesni trg i obići ga. Dakle, smatram da koliko je danas tu ogradu treba maknuti. Dobro, hvala.